Sa nizom od 5 utakmica u prvenstvu bez pobjede, četvrtoplasirana Rijeka gostuje u Vinkovcima kod Cibalije, koja se nalazi na 8. mjestu. Cibalija je zadnju pobjedu protiv Rijeke upisala prije više od 5 godina, dok je Rijeka dobila 4 zadnje utakmice ovih protivnika uz gol razliku 16:0. Zbog kartona kod Cibalije pravo nastupa nemaju Karamarko, Peričić i Plum, pa je Mladen Bartolović u odnosu na prošlo kolo morao napraviti 3 promjene. U obranu je skočio Zvonimir Milić, dok su na poziciji zadnjih veznih Filipović i oporavljeni Frane Vitajić. Rijeka je dalje bez svog prvog strijelca Ebera. U Vinkovce nije putovao ni Akosti, umjesto koje kreće Zoran Kvržić, dok je na ljevoj strani Aleksandar Gorgon, dvostruki strijelac protiv Ajeka u četvrtak. Rijeka od početka radi pritisak. U 6. minuti ubacio je Žuta, a pokušaj Gorgona odlazi preko gola. U 14. se udarac iskušava Josip Mišić, no vinkovački vratar Šubarić je siguran. Rijeka je bolju igru naplatila pogodkom 18. minuti. Šubarić zaustavlja prvi pokušaj Gorgona, no Austrijanac je neumoljiv iz drugoga pokušaja i Rijeka vodi u Vinkovcima. Gorgonu je to 6. pogodak sezone. Rijeka pokušava u 22. minuti, kada udarac Zorana Kvržića brani Zvonimir Šubarić. Minutu kasnije gosti povećavaju prednost. Nakon kombinacije Vešovića i Kvržića, lopta stiže do Marija Gavranovića, koji pogađa za 0:2. 7. mu je to pogodak u prvenstvu. Cibalija se vraća u utakmicu 9 minuta kasnije. Marko Pervan neobranjivo pogađa za 1:2. 6. gol sezone prvog vinkovačkog strijelca. Cibalija je nakon toga u 36. mogla do izjednačenja. Nakon ubacivanja iz prekida, pokušaj Zvonimira Milića brani Prskalo. Na poluvremenu Cibalija Rijeka 1:2. U nastavku obećavajući prekid za Cibaliju u 47. minuti. Frane Vitajić puca preko gola. Rijeka prijeti u 55. preko Gavranovića. Šubarić brani. U 65. minuti najbolja riječka prilika u nastavku. Ubacio Josip Mišić, a Gorgon na drugoj vratnici puca pored gola. U 68. još jedan prekid za Cibaliju na vrhu kaznenog prostora, no Marko Dabro pogađa Zorana Kvržića. Još smo u 75. vidjeli pokušaj Mate Maleša za goste koji je ušao u nastavku. Konačan rezultat Cibalija Rijeka 1:2. Smatram da smo utakmicu izgubili u tih nekih 20-25 minuta prvog poluvremena, da jednostavno nismo napravili ono što smo očekivali, znači da budemo agresivni, pogotovo na našoj polovici. Dopustali smo te neke pasove da pogotovo Mišić i Bradarić da igraju slobodno. I smatram da tu nismo dobro reagirali i da je tu utakmica za nas bila riješena. Međutim, uspjeli smo se vratiti golom Pervana, u drugom poluvremenu smo pokušali napraviti nešto, međutim, što težak teren, opet ponavljam, što kvaliteta Rijekinih igrača nije nam dopustila, iako smo u zaštitu pokušali, što bi se reklo, ova bank igrat gore, ali jednostavno nismo mogli više od ovoga. Posle svega sa tim rezultatima
i utakmice tu u Europi i tereni, danas je sve skupa, mislim da je pobjeda zaslužena. Čestitam igračima a ništa, evo, svima je ipak malo laknulo posle te pobjede.